Otvori vrela milosti i ljubav svoju ti nam daj, darava sedam blaženih u srcu našem i nas javno. Daj mudrost i božanstvo svog, da vodi do žića vaju, i Bog da je blago srca mog, da vodi im u vječni razum. Duh razuma mi svoga daj, ispoznaj da Bog cilje moj, i voditi me k njemu znam, da svijetli, svijetli uvijek, duh tvoj. Savjeta duše, mio drag, prozbori uvijek srcu mog, otvij mi put svoj miran blag, po kom ću doći u Bog svoj. Jakosti duše, plati sve, daj srcu mome svoga znaka, po kojemu ću predmet sve, ušti, boli, biti jaka. Znanje mi svoga, hoda i moć, istine Božije sve dikla, na griješu me ne slada moć, da budem uvijek Božika. Poboljubno svoju ti, da Boga ljubi srce si. Da duša mu ljubi. Duka sve se. Otješitelju, srcu mom, zauvijek uli Božijeg strahu, da budem vjerna Bogu svom, pred zlom i grijehom uvijek. Plaha. Ljubav je vječna duše svet. Svoj nas njih povedi da duša naša ugleda u čarski tvoj. Do travnja, do ove godine do travnja, 18 svećnika.
samo proglavi. I ja srdačno pozdravljam tebe i sve ovdje u crkvi, prvo redu prizvanike i prizvanice, njihove kumove, njihove roditelje i sve pisanje koji su ovdje na ovoj svetoj misi po dužnosti, ali i na ovoj svetoj krizmi kao sudionici kršćani. Drago mi je da smo započeli ovu svetu misu pjesmu Dođe duša presveti, da nas on probudi, da one umorne osvježi, da one prohave podigne, probudi i tako dalje. I osobito mi je drago da su ovi krizmanici ovako klečeći i izgovorili ovi sedam darova na svetu. Slušam. Stalno molim ovu molitvu, pa makar i zastajkujući i mucajući, ali molim ovo što si molio ovdje, i za mudrost, i za razboritost, i za znanje, i za savjet, i za pobožnost, i za jakost, i za stalnost. Molim, Bog će ti dati i ne primjećuješ, ti to ne primjećuješ, jer to ide sve naravnim njegovim putovima, a on to može. To je Duh Boži. Početku ove svete misle i ove svete krizme, pokajmo se pred Gospodinom da nam oprosti sve naše grijehe, krive naše izbore, putove koje smo činili, kojima smo išli. Neka nam se smiluje i neka nas učini dostojnima, sve nas dostojnim ove svete misle, vaš krizmanik na različit način dostojnima ove svete krizme. Ispovijedam se
Oh.
poslali ljubav koju Bog ima prema nama i povjerovali joj. Bog je ljubav i ostaje u ljubavi, Bog ostaje i Bog u njemu. Riječ Gospodina. Bog. Oca i Sina po 100 puta to
prehodala, i stalno govorimo Otca, Sin i Duh Sveti. Prema tome, svi smo primili Duha Svetoga, svi smo mi primili milost, milost posvetnu, milost koja nas čini djecom Božijom, kršćanima, sljedbenicima Kristovi. Mi smo ušli u crkvu, crkvu katoličku, milijarde i 400 milijuna ljudi, vjernika. Prema tome, primili ste to. Pa, šta je danas? Nije ovo danas samo danas. Vi ste primili Duha Svetoga i u istoriji. Vi ste sigurno vi da ne spojite. I vaš kum, i roditelji, svi koji se želi spojiti. Jel' tako? I svećenik je nad vama izgovorio riječi da oprašta izljevom Duha Svetoga, da se daje oproštenje. Pa Isus kad je nakon svoga uskrsnuća prvi put susreo učenike u gornjoj sobi, njih 11, Juda je bio otpao. Kad je susreo da je rekao, dahnuo u njih i rekao, primite Duha Svetoga, kojima oprostite, bit će oprošteno, kojima zadržite, bit će zadržano. To znači da Duh Sveti oprašta grijehe ili Duh ti Sveti ne oprašta. Vidiš kako? To znači, ti sveći i u prvoj priče, u prvoj ispovjedi, pogotovo koliko se puta ispovjedi, svaki put primiš Duha Svetoga. Ali Duha Svetoga milost je. Primiš njegovu milost. Pa recimo da se jeviš za svećenika, da se jeviš za biskupa, onda biskup upotrebljava riječi, primi Duha svetosti, tako kaže za svećenika, primi Duha svetosti za biskupa, primi Duha vodstva u zajednici, u biskupi. To znači ti i tada primaš Duha svetosti, kao svećenik, kao biskup. A vidiš ti puta mi u sakramentima primamo Duha svetosti. Pa šta je onda to danas? Šta je ekstra danas? Zašto smo vas spremali čitavu godinu? Nije čitavu godinu, nego 8 godina. Zašto smo vas spremali za današnji dan? Današnji dan je posebni dar. Posebni dar. To je malo i različno obodane milosti posebne. Različno je da mi djelatni milosti oproštenja ili dijeljenja milosti Duha Svetoga, svetosti, vodstva i tako dalje. Malo je to drugačije. Hajmo da vidimo jedan primjer. Kad bi ja sada imao, pošto nema, recimo, 1000 eura, pa koverku na 7000, ti dobiješ svaku 1000. Dobra ovoga biskupa. Ma ti bi samo to zapamti od sve ove krize. Sve bi drugo zaprve. I datum, i župnika, i 7 darova. 1000 eura, čovječe, Boži. Vrati dugove za ručak koji će ti danas spremiti. Vrati dugove što ti čače, nema već godinu dana imaju od susjeda. Najprije smo to sredili, pa onda, pa šta vam? Na ringu špil. Čuj na ringu špil. Šta bi ti mogu učiniti za ti 1000 eura? Ti bi to mogu uzeti šibicu, krenuti i zabaviti. A šta se učinio? Malo zdoriti. Ako su pravi, malo zdoriti se na tebi. A možeš tu firmu potrijediti, daj mi odmah čača. Mama, i reći, mama, tata, kako vi znate, kako vi znate, to bi bilo pravo. I onda će čaču na najbolji mogući način, mama, na najbolji mogući način, upotrijebiti taj dar. Taj dar. Edo, ja vama danas ne dajem 1000 eura, nego dajem vam slavu Božju, slavu biskupa, dajem vam 7 darova Duha Svetoga.
Je li to usporedivo sa 1000 eura? Ma kako će biti usporedivo? Ma kako će biti usporedivo? Mudrost! Da ti Bog da mudrost u životu, da budeš mudar, mudra, da se može i na smrtnom času reći Bože, hvala ti što si nagodio putem mudrosti. Hvala ti što sam pro život izabrao pravi put, razvoj. Hvala ti što si mi dao znanje i savjete pro život, da sam se pokoravao i pokoravala drugome i davao drugome pravi savjet. Ma šta će ti euri? Ma što će ti euri? Kad ti neko kaže, baš si mudra djevojka. Tako bi volio imati za kćer, za majku, za ženu, za sestru. Takvu mudru koja danas čini, misli, radi da se ne zastini za 5 godina. Za 50 godina, da se ne zaspi, nego da kaže, ja sam izabrala pravi put, ja sam izabrala što je trebalo tad izabrati, čista obraza pred koga god hoćeš. Pa obraz se ne može platiti. Obraz je dostojanstvo, obraz je čast, obraz je obraz. I sve ti je rečeno kad se kaže obraz. I kad se kaže bez obraza, svet je već. Danas imamo daj taj dar, ali taj se dar ne daje da ga staviš u džep, da ga staviš na tavu, u podu, u čarap. Ne. Ne, taj dar s tim danom treba sprečivati. Treba sprečivati u školi, nevjeronauku osobito. Treba onome što ti je Bog dao, po prirodi, očeće, od mame, od djeda, od bake, od pradjeda, od prvake, sve se to slilo u tebi. Možda si ti pra-pra-baki. Jel' tako? Po naravno, po DNK, po kvalitetama, po sve onome što nosi, evo, nagije, doseže, sliči, isti ko baba. Ali tebi Duh Sveti daje, povrh toga daje ti i kaže, hoći ti samo surađivati? Hoću. Ja ću pokazati pravi put. Ja ću pokazati kako ću biti mudan, životno mudan, životno do kraja života, životno razvoj do kraja života. Kako je ovako fino uspoređeno? Da mi imamo ovih 7 darova koje je dirano na 2 vrste. Jedna je vrsta koja se odnosi na našu glavu, na naš mozak, baš vidjeti da se odnosi na mozak. A druga vrsta koja se odnosi na naše srce, koje se odnosi na mozak. Prvo, mudrost, glavu. Razboritost, mozak, znanje, glavu, savjet, glavu. Jel' tako? Imaš ništa u glavu? Kako tako radiš? Jer tako kaže, imamo išća, kad vidiš da nešto ne sliči ničak. I to se vašća ti, eto vidiš kako se fina poredan. A ove 3 vama, to su 3 dana, koje se odnose na srce, koje se odnose na srce, a to je jakost da si i u školi, i na ulici, i u crkvi pravi pravac i svijedu otvoren, istin, jasan, istini. Jakost, pobožnost. Po Božju, znači po Božju, kako Bog zapovijedio, kako je Božja zapovijed, Božji zakon, Božja riječ, tako. Božja je riječ, spomeni se da sve
spomeni se svetoj pravosti Gospodu. A ti, neću reći ti, nego ti si došao, ali oni koji neće doći uopće na misli, makar bile tri misli, on neće doći na misli. Uvijek će biti, ma sud će biti, samo neće biti na misli. Pa kako neće biti jedan sat u nedjelji, jedan sat u 24 sata? U tjednu 160 i toliko sati, pa jedan sat. Pa samo jedan sat. Pa on će leći od onaj, kombi i gledat odakle curi voda, odakle curi ulje, gdje mu šarap i ureje. I tako će biti tri debela sata. Lezi, lezi tu. I našo se vjeruje da to pokrenješ. I da ne odješ na svetu misli. A Božja riječ. Vidiš li šta je pobožnost? Pobožnost u Božju. Najprije ćemo Božju. Hajmo se najprije pomoliti, pa ćemo onda jesti. I treći dar od ova koji se odnosi na srce, to je bogobojaznost, da se Boga bojiš. Ja to ne smijem učiniti. Ne zato što mi mama kaže, što mi čača kaže, što mi župni kaže. Mene Bog gleda. Božje oko je gleda. Ništa mu se sakrit ne da. Jel' tako učiniti? Jel' tako? Prema tome, ja se ponašam da je pred Bogom, koji me vidi i prati. Evo zašto da, ne možeš to. Pa meni je tek 15 godina, pa neće mi tako se zamijeti. Ma, kad mi je 15 godina, nije 7 godina, nije puno me malo, nešto trči čas, pred crkvu čas u crkvu. Ko njemu zamijeva? Ko vratić? Onako odgovara njegovoj dobu. Pa i tvoje dobi to ne odgovara. Ti bi sa 15-16 godina trebao se drugačije ponašati. Boga se bojati. Boga se bojati. Pa zar ti ne kažem koji puta? Imamo iće za. Zar se Boga ne bojiš? Ono strogo. Evo, budi se mene ne bojiš. Kako se Boga ne bojiš? Prodiguje božnosti ili bojaznosti, najviše u našem životu bezbožnost. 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 Ovo što danas svijet vidiš ti dan u to, bezbožnost. Današnji svijet je ukinuo tri Božje zapovjede, ove prve. Ukinuo je od ove drugi, samo drži dvije. Samo drži dvije zapovjede. Ne ukradi i ne laži. Ufatili te u jednom ili drugome, ne gine ti zato. Vidješ kako? Samo to. Unutrašnje misli, unutrašnje lopovke, unutrašnje želje. Jesi upro? Jesi konkretno upro? Iz poduzeća, iz kuće, iz trgovine, iz sve zajma, vanka. I ako lažiš, ako lažiš, ako potvoriš na nekoga, ako potvoriš na nekoga, jesu li to mediji? Pa mediji samo to tvoje razna se. Evo da laže, evo ukrala. Ništa drugo. I sve se svodi na to. Pa ne postoji samo dvije zapovjede, postoji 10. Postoji 10 zapovjede. I ako ti samo držiš do ove dvije, a šta se ostali 8? Ostali 8 možeš kako hoćeš. Kako možeš kako hoćeš? Prema roditeljima, pošto djeca i majku, možeš kako hoćeš. I živima i mrtvima. A Bog ti je dao da budu umjesto Boga. On ti je dao roditelj da budu umjesto Boga. Kad nije slušač, kad u njih gledaš, kad su da pravo u putu, ko da gledaš? Meni mama predstavlja Boga. Meni čača predstavlja Boga. Pa zato je, od ove prve tri, zato je ove drugi sedam, na prvo mjesto roditelje. Na prvo mjesto. I onda ne ubij, ne poželi ubiti, ne ubij začeto, ne ubij rođeno, ne ubij sakato,
endikepirano, staro, ne ubi. Čitam neki dan u Zagrebu, samo govorim, čitam neki dan u Holandiji, oni su uveli ubijani ljudi, eutanazija. Samo tu špricaju za 2-3 minute. Oni su ubili više od 10.000. Rođen Rakova, invalid, ubija. Stari čovjek, on je očao, ubija. Sve, 10.000, nije to, jedan, tri. Onda, dogovorili su u parlamentu, kako će ubijeti. U parlamentu se dogovorili. Nemoj ga ni pitati. Nemoj ga ni pitati. Odeš da promjeri ili muško ili žensko, kaže, satano će se roditi. Ubi! On nije uopće satano. On nije uopće satano. I prevarite i ti na pomoća. Bezbožnost. Ovo je bezbožnost. Bezbožnost. Kad se radi bezbožnost. I kad je u službi, radio, televizija, internet, SMS i sve moguće, mobiteli i telefoni, sve je u službi bezbožstva. Bezbožstva. Samo da ispričam jednu priču koju ću završiti. Priča je jedan župnik. U jednoj našoj biskupi, pravoslavnoj biskupi, nije baš naša biskupa. Došlo je ovako, ja ne znam, 15-16, krizvanika na probu, najprije na pokušu. 3-4 dana prije ono što je trebao biskup dođe i krizma. Evo, i sam župnik nam je ispred, kad je kako treba, molio se, sada će biti jasno poslije pitanje, bio dobro. Jer ja kažem, odričete li se pravo, odričete, vjeruje druga, vjeruje. I ovo sve ono samo znaš što imate, što i vas sigurno župnik malo provjerao i kontrolirao i vješao. Dobro. Župnik, odričete li se drago? Pita djeca. Oni svi pojedu, odričeni. Kad jedna mama, ja se ne odričem. Pa očekajte. Šta je tebi prisila? Šta govoriš? Dođi vam, te odudeju u sakristiju. A šta stoji? Plače, suza suza. Ja sam ne smijem odreći vrag. Jer vrag je u našoj kući. I kad se ja vratim kući, mene će vrag ubiti. Ma šta pričaš? E ovako što pričam, malo je 15-16 godina, znam malo što zbogim. Čuješ, ti sada nećeš biti pripuštena krizi. Ja ću reći biskupu, kad ćeš ti biti krizi. Budi mirna, ništa neće dozati. Ja ću kuću, ili kuću, ja ću svoju mamu i svoju ćašu. Tako je bilo. Očo k njima, moj ti, vidiš šta je sve naše. U jednoj poslovnoj prostori nema vragulija, vraždina, uroka, rudorija, čvarki, pa ne znam, ne znam ti spričati. Što ne? Djeva, ona, mama, čače je sada. To je živi moralni zajedno. Šta će odgovoriti? Šta će odgovoriti? Nema šta odgovoriti? A što će odgovoriti? Vaša pisina kaže da se ne odriče pravo.
To je ozbiljna stvar. Vi ste ovo krivi. Vi ste prvi petilo što se spaliti. Sve ću ovo zljačiti. Vi ćete se ispuniti i jedniku, ne morate predati. Spojite se u drugoj župi, po drugu župi, kako drugo sve. Idite misli. Idite misli koje se pojnje ispunite. Ali ovo ne smije biti u mojoj župi. U našoj kršćanskoj kući. Da vi više vjerujete razmjenama i dragonijama i dragomima, nego što vjerujete u sakramniju te, u darvenima sve. Mudrost, razum, znanje, savjet, mozak, jakost, pobožno, stava Božje, srce. A što misliš? Oholost, škrtost, ludost, zavist, ljubljenost, srđba, lijenost. Sve mora u tome. Grije se mi jedno. Rak, šta da si vam prirode da si zlječao jednu pjesmu bludnosti, pjevo pjesmu srđbe. Šta bi ovo? Vidiš, svijet baš ovo, svijet ovo. Ko će biti ovoj? Ko će biti seksualno razuzani? Ko će biti srbiti tu? To svijet rađe. A mi, ruči, mi odričemo se dava, a prijatelj uzmano. Hajde tako. Hajde tako. Sada ću najprije postaviti ovo pitanje, ovo je mjesto vjerovanja. Ono treba biti vjerovanje da stoji. Mi mislimo da vjerovanja od ili u vas prizvanike, da smo vjerovanje prizvanje i prizvanički pomovi sami vjerovanje cijela crkva. Da ćemo govoriti o zradnom prizvanju od Rava do letnog kuća od svakog od nas. I kad zradnimo o vjeru Boga, ono jasno ga razumije. Odričete li se slobode? Odričemo. I svih dijela njegovog? Odričemo. I svega zavođenja njegovog? Odričemo. Sad vam budim i vas, koji mi uši. Vjerujete li Boga Oca sve moguće na stvoritelja neba i zemlje? Vjerujemo. Tako. Vjerujete li Isusa Krista, Sina njegova i njegorođenog Gospodina našega, koji je rođen od Marije Djevice, trpio i bio pokupan, koji je odvratio usrećno i sjedi sve sa Ocom? Vjerujemo. Vjerujete li u Duha Svetoga, Gospodina i životvorca, koji se kao i apostolima na naše desetnice sa kamenom potrebe, da Bosna naše danas daje i vam? Vjerujemo. Vjerujete li u Svetu Crkvu Katoličku, općinstvo Sveti, oproštenje grijeha, u sve sluče tijela, život vječni? Vjerujemo. To je vjera naša. Vjera Katolička. Vjera Katoličke Crkve. Nju ispovijedamo, njome se dičimo u Kristu Isusu, Gospodinu našem. Amen. Molimo se, braća i sestre, Bogu Otcu, Svetom Dušem, da radovu posljednjem djecu koja se krstila na urođena za život vječni, da rosimo izlije Duha Svetoga, izlije Duha Svetoga, neka je On utvrdi Bogu svojih darova i svojih pomazanja, slugajući Kristu Sinu Božiju. Evo sada će biti molitva. Molitva zasljedna, koji da bi se napravio na vas sve, koji ste zasljedni krize, da se prime i da s ovim darima surađuje. Sve mogući Bože, Oče Gospodina našega Isusa Krista, Ti što je svoje sluge i sluhajca na volim i odumiljom smijeti i odgrije nebe zvodnje. Pošalje Gospodine dani Duha Svetoga Hranitelja, dani Duha mudrosti i razuma, Duha znanja i savjeta, Duha jakosti i pobožnosti, ispovjedi Duh svoga straha, o Kristu Gospodinu našemu. Amen. Sveti, primi kreću naroda, sveti, govori jasno glasno, da čuje čežima koji budu crke,
Ante, prim pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Arvo, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Marije, primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Marije, rekli smo da ove darove dijelimo u dvoje. Da se nešto odnosi na nešto drugo ne. Je suhati. Ajde. Odnosi se na koje, koji je? Možete sjesti i ostaviti. Teja. Teja. Znaš što znači riječ teja? Božstvo. To znači po božstvo. Teja primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Dobre. Nikolina. Primati. Nikolina primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Šta ima Kristina na to? Da se ne ono priče. Zašto to? Zato što je vratno. A šta je bilo kuće? U njih bilo kuće šta je bilo? Pa ti župni kuće. Pa vidi. Svašta. Svašta ne valja? Martin. Martine primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Ivana. Ivana primi pečat dara Duha Svetoga. Mir tebi. Oče sveti i sloga se Sina Isusa Hrista poslao u svijet, kako bismo upoznali tvoju ljubav prema nama i dalje pronosili svijet, ujedinjeni s nama Boga Duha, čije si darove danas dao našim bezmanicima, upućujemo ti svoje molitve. Tvoja crkva prolazi mnoge kuće postojanosti. Čvrsti je snagom svoga duha, da u svim izazovima današnjice ostane čvrsta, nepokolebljiva vjera. Da se ovim darovima surađuju, da rastu.
katoličkoj vjeri i da po toj vjeri zasluže spasenje vječno. To te molimo u Kristu, Gospodinu našem. Oh,
kad se dragovoljno predao nam, on uze kruh, te zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, ponovo ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na opuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomenu. Tajna vjera. Od zloduha,
Isus Hrist zapovjedio svima nama. Oče naš, koji jesi na nebesima,
na osobnu i zajedničku korist i na spasenje. To su tamo naši uma, kuma, roditelji, obitelji, rodbini, cijeloživotnoj zajednici. Hvala pravom Bogu na ovome danu, njegovu daru. Hvala vam, Oče biskup Ratko, na vašem trudu i volji, na vašem dolasku među nas, godine sakramenta svete potvrde i pastirskih riječi. Hvala dekanu Dominici, Čakovu i Ivanu, svećenicima koji su bili učer na raspolaganju za svetu ispovijed. Hvala svima koji su bili instaliranju, pjevanju na bilo koji drugi način opredeljali svečanije slavu današnjega dana. Bog vas sve blagoslovi. Vama, ljudi, sigurno često kaže, budite Isusovi učenici. A što su apostoli mi, učenici Isusovi, tako ne samo mi krizmanici, nego svi vjernici. Ali vi krizmanici na osmi znači od danas jeste i učenici Duha Svetoga. Učenice to znači učiš od Duha, učiš se mudrosti, učiš se ono što. Sljedeća nedelja je Duhov dan, sila za Duha Svetoga kad Gospodin da postoji. Nam se i na osmi način biti molitelj. Ako se bude Bog Duhu Svetoga molili, bit će sve uspješno. Ne budeš li se Duh Svetoga molio, pišto. To je tako. Blagoslov na sve vas i na cijelu župu, posebno na one starije koji ne mogu, možda ne mogu iz kreveta, ne mogu ni ispiće. Evo neka im Duh Boži i Sveto Trojstvo pomogne u izdržljivosti ovoga života. Gospodin s vama. Darove Duha Svetoga u srcu svojih vjernika.